Dobro večer, dragi gledatelji. Četvrtkom zajedno, ključ uspjeha. Ove prekrasne slajdove koje ste gledali malo prije, uvod su u našu emisiju. Drago mi je što večeras u našoj emisiji predstavljamo jednog vrlo zanimljivog gosta, interesantnog čovjeka koga ste malo prije vidjeli na ovim slajdovima. Čovjek međunarodni, majstor borilačkih vještina, Nikolas Maričić Wolf. Dobar večer. Dobar večer svima. Dobar večer. Evo, pošto se znamo, bit ćemo na ti u našoj emisiji i pričat ćemo, kao i svakoj emisiji, o životu, neobičnim stvarima, stvarima koje nas razlikuju od ostalih. I naravno pričat ćemo o tebi, zbog čega si se počeo baviti onim čim se baviš i čemu si vrlo uspješan. Znači, osvajač i zlatnih medalja, srebrnih medalja, međunarodni majstor i tako dalje, ali red je da... Shaolin Kung Fu, recimo Wing Chun Kung Fu, pošto taj Kung Fu znači majstorstvo nečega, zato se kaže Kung Fu Wushu, znači ne samo Kung Fu, Kung Fu je majstorstvo pijenja čaja, isto je majstorstvo, to je isto Kung Fu. Znači majstor sam borilačkih vještina Taekwondo, karate i odnosno Wushu, Shaolin i ove ostali stilovi. Unutarnji stil posebno da više volim forme, odnosno kate. Ne? Ali borilačke vještina su sklop, znači komplet, znači ne mogu samo vježbati kate ili forme ili samo vježba borbe. Znači to je jedan kompletni sustav koji bi trebalo da bi postao majstor, znači moram poznavati cijeli sustav. Ne mogu, ako sam neke druge struke, ne mogu poznavati samo jedan dio te struke, moram poznavati sve. Kao poručnik trgovačke mornarice ili ti časnik palube, kako se to zove, ne? Moram poznavati i medicinu i psihologiju, znači i pravo, međunarodno pravo i sve, znači definitivno takvim borilačkim vještinama dobro je znati o svemu sve. Tada sam ja htio saznati o svemu sve, a nijedan klub nije nudio to. Tada sam ja odlučio malo putovati po seminarima. Doći do izvora. Doći do izvora, ne. Znači Kina, znači ako ste gledali, sigurno ste gledali zapravo dokumentarcima o Kini i tako, kako oni vježbaju, kako je njima vježbanje jedna normalna pojava, znači oni vježbaju na ulicama. Na cesti, tako reći kad je crveno, onda vježbaju na pješačkom prelazu. Znači kad god mogu uhvatiti vremena vježbaju. Jer, zašto? Nama je to neobično. Odgovori zašto vježbaju? Da li je to... Pa ja mogu izabrati jednu stvar. Znači mogu izabrati da stres koji na mene utječe, to ono što sam naučio zapravo od svega. Znači mogu izabrati da stres koji na mene utječe svakodnevno, ne? Mogu izabrati da nakon 10 godina od njega izađe neka bolest ili nešto. I mogu izabrati da kad me stres uhvati, da napravim neku vježbicu, da taj stres odmah pretvorim u korisnu energiju. Znači postoji vježba za pretvorbu ili transformaciju energije. Tako, znači umjesto da taj stres bude stres i onda poslije dođem doma pa se svađam sa nekim ili tako dalje, ne? Umjesto da taj stres bude stres, ja ga isto odmah napravim. Recimo na zapadu možda
čudno bi nas gledali, u stvari čudno i gledaju kad neko radi neke neobične vježbe. Ali recimo možete, evo ja sad sjedim tu i radim vježbe s lopaticama koje u biti niko ni ne vidi, ali ja osjetim na svojoj kralježnici. Isto to za zdjelicama, recimo koljena si, kako to kažu u Kini, ono što i kod nas kažu, zavidavamo nešto. Ne? Znači mi zavidavamo svoje zglobove zapravo, omogućujemo protok energije kroz tijelo. Ne? Znači naučio sam da zapravo i unatoč svim poteškoćama, jer ja sam tam bio na svoj osobni trošak, jedino mi je županija iz koje sam potekao dala neki sitni novac, ne u biti, ali sve sam ovo financirao sam, znači sve te medalje koje sam za Hrvatsku donio su bile iz mog osobnog. Znači ti si inače hrvatski reprezentativac i u tekvandou? I u tekvandou, i forme, znači forme, ne sparinzi, odnosno borbe, i u Wushu, znači za disciplinu Tai Chi, s tim da se natječem i u ostalim disciplinama, znači i podučavam ostale discipline, znači Chan Chuan, Nan Chuan. Kineske borilačke vještine dijele se na 5. Vanjski pritisak, tlak zraka je određeni. Unutarnji tlak zraka, ako je slabiji od vanjskoga, onda smo u životu. Znači to je ono što ste rekli malo prije, što si rekao zapravo, ne? Malo prije je naše unutarnje stanje. Znači svi imamo isti pritisak izvana. A neki se s tim suoče ovak, a neki taj stres Znači, ljudi, vodite brigu o držanju vašega tijela. Tako, to je jer u osnovno, biti kad neko kažete, ona psihološka izreka, kakvi smo unutra, takvi smo izvana. Znači, ako sam ja iznutra, sagnute glave, zabrinut, ozbiljan, evo kakvi su, nažalost, ljudi oko nas u autobusima, tramvajima, na ulicama i na radnom mjestu, naravno da smo i izvana takvi. I onda kaže čovjek se razboli, da, jer prvo nedostaje energije, zatim taj stres ili sve slično nešto uđe u naš živčani sustav, energija nam padne i nažalost javljaju se bolesti. Da li imaš neku... Znači, samo jedanput napravimo tu jezik gore, nepce, na nepce, zube stisnemo, bradu nazad, oči unutra, oči gore i to je to. I radimo ovo jedno, u Kini kažu minimalno 14 minuta, ali nama je dovoljno recimo 100 komada napraviti ovo. Znači pogledajte, znači razliku recimo između pomicanja ruku samo i lopatice kad rade. Znači samo ruke, ok, mi pospješimo. I vježba gotova. Vježba gotova. Znači jednostavna vježba. U Kini se kaže da ok, barem 100 komada bi trebali izvesti da bi mogli. I kad ovdje osjetite jedno opuštanje ovdje, to znači da se stres transformira. Ne? Da, evo, naši ljudi nažalost ne vježbaju. Evo, ja se sjećam, naravno, u Kini sam bio nekoliko puta, između ostalog na olimpijadi u Pekingu i tako dalje. I vrlo zanimljivo, jel? Čovjek prolazi ulicama, znači ujutro u parkovima, po 100 ljudi vježba, udiše. Diše, hoda, trči, radi tai chi, qigong. Mi mislimo da to sve tai chi, to je qigong, to ima svega, to ima raznih disciplina. Od borilačkih vještina, dizanja utega, dapače u samom Shaolinu imate vježbe za leđa, znači koje mi za latissimus dorsi, znači radimo vježbe za leđa koje oni rade već stotinama godina, znači sa utezima zapravo, koje već postoje u Kini tisućljećima. Ne? Evo, reci nam nešto Bruce Lee, evo. Znači njegove tehnike poznaješ, majstor si istih vještina kao što je bio on i tako dalje. Bruce Lee je legenda, bez razloga. Ne? Znači Bruce Lee je čovjek zapravo koji je omogućio istoku da dođe na zapad. Znači, zahvaljujući njemu i ostale vještine s istoka su zapravo dobile zeleno svjetlo da dođu na zapad prezentirati svoje. Ne? Znači, on je zapravo bio pionir, ajmo reći, nečega. Znači, on je čovjek koji je formirao, ajmo reći, svoju borilačku vještinu. On je to rekao, nemojte podučavati nikoga, to je moja borilačka vještina, to je moj osobni izraz. Ali bi on došao do svoje borilačke vještine, on je proučavao kod Muhameda Alija vježbao boks, ne? Kod Junurija vježbao tekvando. Otac mu je bio član, znači glumačke skupine koji istovremeno ga je učio tai chi. Znači on je od malena učio tai chi. Znači da bi bili uspješni moramo puno toga iskombinirati. Puno toga iskombinirati, naravno ne kako se to kaže, malo ovo, malo ono što ljudi rade, ide malo ovaj sport, malo onaj, nego doslovno krenuti u to i doslovno upit znanje iz toga. Ne? Znači ne lutat okolo, nego baš upit znanje iz svega toga. Postoje ljudi koji idu malo ovdje na trening, malo ovdje na trening, malo ovdje na onu meditaciju, malo na ovo, zapravo se izgube u svemu tome. Da, to bi Freud nazvao naš majmunski gdje skačemo s grane na granu. Ovdje je potpuno različito, znači mi želimo osnovne principe borilačkih vještina primijeniti u svakodnevnom životu. Zato idemo na više borilačkih vještina, recimo u Shaolinu u prvih godinu dana vi 700 kata, odnosno formi izvodite u prvih godinu dana, što je zapravo
da vide da li je vaš um opće spreman da se vi bavite borilačkim vještinama kad spada. Znači prvi godinu do 3 godine je test, da li vi opće ste spremni Znači, se baviti. postoji iz filmova, ja se samo sjećam, znači ja mogu čak i malo čudno pitanje postaviti sa tebi, jer nije mi to specijalnost. Majstori Shaolina, to su biti najpoznatiji svjetski stručnjaci, je li tako? Tako je. Oni su Iz filmova znamo majstor Shaolina, to je nešto, to je svjetski top vrh, je li tako? Kažu čak da su i najbolji sportaši na svijetu, jer ono što oni rade definitivno spada i u sport i u vještinu. Ne? Da, jer u biti ljudi misle da se do uspjeha, ne mislimo nažalost na politički uspjeh, jer tu nažalost malo ljudi radi na sebi. Ali da bi sportaš uspio, glazbenik uspio, umjetnik uspio, netko sa svojim djelom prema svijetu da bi uspio, tu treba jako puno vještina, ali zanemarujemo rad na sebi iznutra. Tako je. Znači, evo, na primjer, jedan od najbogatiji čovjek na svijetu što se tiče sporta, Tiger Woods, golf igrač. I za njega je poznato u biti, majka mu je bila budistkinja i od tuda je on usvojio te vještine rada na sebi iznutra. Znači, duboke meditacije, opuštanja, vizualizacije, znači razvijanje svoje podsvijesti, zatvorenog očiju za mišljenje, pogađanja rupa, dok mu je otac bio menadžer. I onda je on u biti dobra kombinacija kao genetska, i ima predispozicije. Koliko su bitne te unutarnje stvari? I još jedno za Tigera Woodsa, znači u njegovoj biografiji piše da je isto tako vježbao Qigong. Naravno. To je ista praksa u biti, ne? Naravno, jer vidimo sportaše svih tipova, ne znam, jel? Da prakticiraju mnoge stvari od razgibavanja vježbi. Evo, Bruce Lee, da se vratimo na Bruce Lee. Bruce Lee, odnosno Li Xiaolong, znači on je u biti, mali zmaj, on je u biti kombinirao vještine. Znači bio je kao mali, bio dosta problematičan znači onda su ga poslali u Ameriku da se educira, znači i tako dalje, da se i on je tamo širio borilačke vještine, već u Kini on postao, tak reći, mladi majstor borilačkih vještina. On je radio od ždrala do majmunskog stila, do pijanog stila, do Wing Chun, naravno njegov prvi trener, ajmo reći službeni je bio Ip Man koji je Wing Chun njega naučio. Ne? Znači on je radio razne borilačke vještine, nije samo radio jednu borilačku vještinu. Znači on je iznutra postao jak. Tako da ovo izvana postaje samopouzdan. Mi to rekli on bahat. Ne, nije postao bahat. On je postao samopouzdanje. Snažan je postao. Znači bahatost je nešto sasvim drugo. Kad vi niste jaki, a idete napraviti. Da, bahati ljudi su slabići iznutra, a pokazuju grubost prema vana. Ovo je potpuno suprotno. On je još mali bio, znači dapače mogu bi reći, visoki svi Amerikanci, znači mogu je definitivno odustati od svega. Znači u biti, on je kombinacijom vještina i naravno podučavanjem, čovjek je studirao na fakultetu filozofskom u Americi, otvorio je svoj prvi klub, sudjelovao na raznim manifestacijama, inače su ga pozvali na otvaranje. Tu je izraz kung fu, da dođemo, kung fu znači vještina. Znači vještina bilo čega, kako usavršiti samog sebe, kako usavršiti, kako raditi čaše, ne? Kako napraviti ovaj stol. Kako biti dobar čovjek, kako biti dobar otac, kako biti bilo što dobar. Da? To je Jackie Chan u jednom filmu jako dobro rekao, sve je kung fu. Da, jer evo, mi nažalost želimo uspjeti, a ne razvijemo vještine. Da. I tu je Bruce Lee bio dosta jak jer on je ljude naučio da je bitno usavršiti nešto. Znači doći do majstorstva nečega. I zato su ga ljudi cijenili jer su vidjeli u njemu, a on je njih zapravo samo htio podučiti da oni mogu to isto. Ne? Znači, zato mi se sviđa u kineskim borilačkim vještinama, znači taj majstor on nikad nije iznad mene, iznad vas, iznad bilo koga. Ne? On je tu da u nama probudi taj osjećaj da i mi jesmo majstori u biti. Zato u Kini se kaže ti si majstor čim si došao na trening. Ne? I ono što je mene zapravo, ja koristim taj unutarnji osmijeh recimo. Ne? To je meni najvažnija praksa koju ja radim. Znači ovo pomicanje lopatica, znači sve kosti u tijelu, kad radim tai chi, sve kosti u tijelu osjećam. Ne? Znači svih 206 kosti koliko ima. Šta znači unutarnji osmijeh? Unutarnji osmijeh znači, vanjski osmijeh možemo se smijati i biti lijepo. Čak i gluma, vanjski osmijeh zna biti često fasada. Gluma. Unutarnji osmijeh znači smijati se bez očekivanja bilo čega natrag, ono što bi se rekli. Ne? Znači volimo bebu samo dok je nasmijana. Kad plače, onda je više ne volimo. Ajme kak je slatka beba. Ako zaplače, više nije slatka. Ojme, stres. Ali ako tebi, ti ne moraš biti s bebom 20 sati dnevno i takve stvari. Ali kad je nasmijan, onda smo sretni što smo s tom bebom. A unutarnji osmijeh znači smijati se i kad je teško. A za to treba praksa, za to treba vježba i trening. Znači, unutarnji osmijeh se treba savladati, kao i sve.
Znači mi možemo instant vježbu napraviti neku koja će nas čak osloboditi od nekih stresova, artritisa ili nečega, ali ako ne nastavimo dalje, onda će taj artritis se vratiti kad tad, ne? Naravno. Zato je jako bitno raditi na sebi. I ja sam zapravo, zašto sam išao na ta natjecanja? Znači ne... Ti si evo sva zlatnih medalja, srebrnih medalja. Kako si to uspio u Kini, na primjer? Evo imaš tu na stolu je ovako jedna niska medalja koja si dobio. Evo zlatna. Zašto ih ne pokazati, naravno? Zašto ih ne pokazati? Ja sam sudjelovao na natjecanju koje se u Jiaozu, znači u mjestu Dienasto Tai Chi, znači ovo, u mjestu Dienasto Tai Chi, pred 4000 natjecatelja i 60.000 ljudi sam demonstrirao u finalu, znači osvajači zlatne medalje, ima više tih grana, jedno 15 pobjednika je bilo, ne? Znači, mi smo trebali demonstrirati na zatvaranju, ne? To sam demonstrirao pred jedno 60.000 ljudi i pred velikim majstorima nasljednicama loza samog Tai Chi-a, koji su se digli i pljeskali svima nama koji smo tam to izveli, taj završni. I onda nije bilo stresa dok se natječeš, bilo je naravno stres, trema, sve je to normalna stvar. A neko bi rekao, nije to za mene, ja ne idem tamo ako neću osvojiti zlatnu medalju. Ja nisam išao tamo po zlatnu medalju. Ja nisam imao pojma da ću ja kao jedan zapadnjak doći u Kinu i osvojiti zlatnu medalju. Mislim, toliko... Da si očekivao, ne bi osvojio. Ne bi sigurno osvojio. Ja sam došao tamo zapravo, zašto sam išao u Kinu, zašto sam išao tu u Europi na natjecanje, na Kupu Mediterana, na prvenstvo Europe, evo sad idemo u Lignano u 7.12. na prvenstvo Europe opet ne. Zašto idem tamo? Zato što na tim turnirima ima radionice, na koje sam ja isto na Europskom prvenstvu 2002. održao svoju radionicu. Znači po sat i pol radionice gdje razni majstori rade svoje neke stilove u sat vremena treninga, malo teorije. Tako je u Kini, ja sam sudjelovao na 15 radionica u Kini pred tim velikim majstorima koji su to besplatno radili za ljude koji se natječu, a za oni koji se ne natječu, znači trebali ste platiti za svaki 30 eura, za svaki 40-50 eura za svaki. I uglavnom, to sam osvojio, onda tu sam naravno uveo Hrvatsku u svjetski Wushu savez, ne? Tu imam ustav, znači, kako se kaže, ustav svjetskog Wushu saveza 2003. gdje je Hrvatska prihvaćena potpuno u svjetski Wushu savez. Zato sam se i natjecao jer ovdje ne prihvaćaju bilo koga, nego samo onoga koga je država, znači, odnosno neki savez promovira. Ne? Ja sam u to doba bio, 2000. sam se natjecao na prvenstvo Europe, osvojio sam brončanu medalju, prijavio sam 5 disciplina i nisam očekivao nikog medalje. Ja sam zapravo tamo išao učiti da mi suci daju ocjene, da znam šta trebam ispraviti, na čemu trebam poraditi, na unutarnjem stavu, na vanjskom stavu, da li treba poraditi više na formi. Jer sam Tai Chi po sebi nije toliko bitan, nego šta Tai Chi ili Wushu ili Shaolin ili Karate ili Taekwondo, šta oni meni kao osobi mogu dati. Znači nije sama vještina, nije toliko bitna. Znači voda sama po sebi nije bitna, nego šta ona može pružiti mom organizmu. Ne? Znači voda je jako bitna prije treninga, znači svako jutro treba popiti vodu, prije treninga treba popiti vodu. Jer voda omogućuje protok energije kroz tijelo. Malo vode... Znači nije uzaludno kada kaže da trebamo popiti barem 2 litre vode na dan? Nije uzaludno, dapače, jer mi funkcioniramo, električna energija između ostalog koja ima osteoporozu će jako dobro znati da je tu porozno, znači da kosti nisu kak spada, ne, kako bi se reklo. Zato što električna energija slaba je tu, ne, a voda omogućuje između ostaloga stručnjaci za kako se to točno kaže, neće znati da je voda potrebna za struju, za bilo kakvo strujenje. Tako da puno pit vode i naravno protres tijelo, svaki dan protres tijelo, tako da ta voda, znači koljena, stopala, sve protres. Znači dobro se protres, dobro se, ko životinje, psi recimo, oni se protresu cijeli. Da, oni ne čekaju da se razbole. Da, evo i sad sam se sjetio jedne teze koje sam čitao prije 1-2 dana, medicinske studije, da kažu, to sad naravno nema veze, ali dobro protres tijelo, kaže kad bi čovjek na trampolinu skakao 10 minuta dnevno, kako oni kažu, da je mala vjerojatnost da čovjek može dobiti rak. Istina. Znači to je dobro protres cijelo tijelo. U Tai Chi-u to nije toliko vidljivo, taj trampolin. Znači mi radimo taj pokret i u Shaolin Wushu, vi ne vidite taj pokret. Ali kad trenirate, to ne možete naučiti s videokazete, to možete sam dobiti nešto od toga i ne možete zaključivati nešto nečemu kad ste samo vidjeli, morate proći to. I ono što sam imao tu sreću da sam u Kini upoznao te majstore koji su me u to uputili. Znači kad vi radite Tai Chi vi zapravo ne mašete rukama, nego zapravo cijelo vrijeme kao da nešto gurate, jako teško. Znači kao da nešto stvarno jako teško gurate. I ovo za trampolin, znači kad idem gore, znači podižem se gore,
Znači ja imam osjećaj, ste čuli, imam osjećaj kao da skačem gore. Dakle, u Kini kažu skok bez skoka. Znači osjećaj kao da skačem, na taj način mi se stopala u zemlju i na taj način energija slobodno cirkulira kroz tijelo. Tako da mi možda ne skačemo u tome, tai chiju, isto ovo tresanje što sam bio rekao, ne? Znači vi cijelo vrijeme zapravo radite to tresanje kroz te spore pokrete. U Kini to zovu fa jing ili fa li, kad se protrešeš cijelo tijelo tu, ali onda su rekli u Yang stilu kao toga nema. Yang stil je znači ovaj spori stil, kako ga mi zovemo. U biti tu ima, non stop se tresa, ću malo to karikirati, non stop se tresete zapravo iznutra. To znači ta energija slobodno prolazi kroz cijelo tijelo. Tako da ovo je izvrsna usporedba s trampolinom. Da, odlično. Rekao si da bi mogli pustiti još jedan prilog od minutu i pol o Bruce Lee-u. Dapače. Evo, molim režiju da nam pusti priloga koji ima. Odlično. Da vidimo šta on govori. What is the difference between Chinese boxing and what we see these young men doing at 8 o'clock every morning on the rooftops in the parks called shadow boxing, which they're always... Well, actually, you see, that is part of Chinese boxing. Yes. There are so many schools. Everybody here schools. seems to be, you know, going like this all the time. Well, that's good. I'm They're all good very shape. glad. I'm very glad to see that because at least somebody is caring for their own body, right? Yeah. I mean, that's a good sign. Well, it's a kind of a slow form of exercise, which is called Tai Chi Chuan. I'm speaking Mandarin just now. Yeah. Cantonese, Tai Chi Kun, okay? I see. And it's more of an exercise for the elderly, not so much for the Give me a young. demonstration. Show me. Can you do it, a little bit of it? Just so I mean, it's, the hand-wise is very slow. oh, is it? And you push it out, but all the time you are keeping the continuity going. Bending, stretching, everything. You know, suppose, you know, I mean, you just keep it moving. It's like a ballet dancer there. Yeah, it is. I mean, to them, you see, the idea is running water never grows stale. So you got to just keep on flowing. Vidjeli smo Bruce Lee-a. Znači, njegova priča je potpuno identična tvojoj priči, filozofiji života, pogledu na svijet. A sad nam objasni zakon vjerovanja. Znači, ja vjerujem, mogu, naravno moram imati vještinu. Bez vještine ne ide, inače bi se slomili kosti i tako. Znači, u biti u kineskim terapeutskim vještinama, znači, ti doktori, oni ne vide bolest, oni vide iscijeljenog čovjeka. Da. U stvari ne liječite doktori, nego to sam napraviš. Tako je. Na YouTube-u se vrti snimka kad je osoba imala problem sa mokraćnim mjehurom, zapravo, i onda je radila te vježbe, ali onda je išla da to doktori rade s njom. Ne? Oni su napravili, nakon 2 minute, nestao je taj njen problem. Ne? I uglavnom su je pitali da li ste to mogli sami napraviti. Pa jesam. Smo onako, ja sad nešto želim, u biti to je loše za nas. To je jako loše za nas. Mislim, Znači, bitno je biti opušten. Tako je. Jer zašto? Zato jer mnogi će sad se čak iznenaditi. Znači, ekonomija. Kad neko kaže zakon ekonomije. Zakon ekonomije glasi sa što manje truda, napora i uloženih sredstava ostvari željeni cilj. A ne sa što više muke, truda, borbe, nešto ostvariti. Onda gubimo energiju. Mi energiju moramo zadržati, igrat se i ostvarivati, znači, male životne ciljeve, velike. Evo, možeš biti svjetski prvak u nečem, naspram Kineza koji su čarobnjaci i možeš, ako želiš, možeš. Dnevno. Ja ne stignem vježbati svaki dan duže od sat vremena, jer imam druga, zapravo iz njih nešto naučimo, ne samo da navijamo za nekoga, nego da naučimo iz toga nešto, da uspjeh se može postići, svako može postići uspjeh ako, ne samo vjeruje sebi, nego ako se dovoljno opusti dok radi to nešto. U Tai Chiju to kažu, ja guram nešto, a istovremeno se opuštam. Znači, moji mišići jesu napeti i sve, ali ja moram izdužiti. Tako da se oni opuste. Jer opuštenost je mentalni proces. Jer ljudi smatraju da je opuštenost ovo. Da, leću krevet i ja sam sad opušten. Ne, i to je zapravo kontraproduktivno je sad, umjesto da se tijelo odmori od tog stresa, kad se mi mislimo da se odmaramo, mi se probudimo još umorniji nego prije. Zato je jako bitno kretanje. Znači, kretanje, tresanje. Znači, opuštanje u pokretu. Opuštanje u pokretu. Zato Tai Chi zovu meditaciju u pokretu. I efikasnije za nas zapadnjaka je čak prikladnije nego sam sjedeća meditacija, jer naš um stalno nešto razmišlja, stalno nešto radi, stalno nešto kalkulira, a u pokretu zato treba forma biti dosta komplicirana. Da nemamo vremena razmišljati o nečem drugome, nego samo u sadašnjem vremenu. Znači, ako mi radimo pokret, tu onda... Ali problem zapadnjaka je što žele naučiti pokret. Kako ovo, dio ovo, kojim putem ovo. Analiza. Analiza, a tu onda dolazi do problema. Da.
I onda mi želimo analizirati i uspjeti istovremeno, što je dosta teško. Na taj način savlada borilačke vještine bi nam trebalo jedno 15 života. Da. Evo, nažalost, naša emisija je pri kraju. Mogli smo pričati još satima, danima, tjednima, jer s ljudima koji zaista imaju životno iskustvo, koji imaju ono nešto u sebi, koji su postigli puno toga, zaista nose sa sobom i mudrost, ne samo znanje. I samo bih htio dati konačnu poruku, ne? Znači da nemojte čekati da budete savršeni, već to jeste, nego krenite s onim željama i ciljevima koje imate, čak i da nemate potporu iza sebe, krenite, napravite bilo kakvu akciju. Nemojte čekati da dobijete novac da otvorite restoran ili nešto, krenite na bilo koji način, učite o restoranu ili šta god već radili. Znači napraviti prvi korak, razmišljati, naravno i moramo savladati znanje i uložiti energiju, ali onda moramo i otpustiti. Ali moramo početi. Evo. Dragi Nikolas, drago mi je bilo što smo se družili. Dragi gledatelji, nadam se da ste iz ovog našeg razgovora, našeg dragog gosta izvukli barem neku sitnicu koja će vam olakšati život, pojednostavniti neke stvari i tako dalje. Hvala ti na gostovanju večeras. I prije nego... Thank you.